Idemo u shopping petak, 32. epizoda, čak 8 kriptovaluta ću danas uzeti, sve znate, u minusu smo i da bog da bilo još većem, što znači da navijamo da cijene padaju. Od prošlog tjedna opet je dosta toga u crvenom, tako da je ovo opet jedna dobra prilika za kupovinu po povoljnim cijenama i nadam se da će još neko vrijeme sve ovo trajati, 32. epizoda i nadam se da će još padati, da će se još dogoditi neka kriza, mini kriza, mega kriza, kakva god kriza, da dokupimo povoljnije i da dočekamo sa što većim Rećama taj Bull, dok ste ovdje još moram naravno napomenuti samo kriptoteme.io uh, svakodnevno najnovije vijesti svijeta kripta. Pogledajte kad uhvatite vremena, trudimo se svakodnevno da vam prenesemo zaista dosta sadržaja. A mi se lagano bacamo na, na Bybit. Bybit je mjenjašnica na kojoj radimo ovu tehniku. Ako još nemate nalog na Bybit, link vam je u opisu ovog videa. Možete se slobodno registrirati. Inače, Bybit je u top 10 najjačih svjetskih mjenjašnica. Mislim da su još uvijek na broj 6. Od količina koje imamo, Bitcoin je i dalje broj 1, onda imamo XLM. Cardano, Phantom, Ethereum, Link, Onda imamo dolje Algomatic, XRP, nešto sitno Ape, ICP, EGLD i dolje evo ga Arbitrum. I Arbitrum ispod Arbitruma je HBAR. Idemo u shopping. Moja prva kupovina biti će Bitcoin. Znači Bitcoin, naravno u Bitcoin stavljam 30 dolara buy Bitcoin. Evo ga, to smo odradili, 30 dolara Bitcoina. Međutim, sad ću vam pokazati situaciju što mi se dogodilo prošli tjedan. XLM, XLM kad sam išao kupovati, order mi nije prošao. Order mi tada nije prošao, čekajte da vam pokažem, to je bio tad petak. I onda sam ja skužio nakon dva dana da mi nije prošao, ovo ja mislim bio petak, tako nešto, tu negdje, i onda sam ga kupio uh, nakon dan, dva kad je prošlo, već je bila cijena narasla, po većoj cijeni, tako da eto onaj order mi nije prošao prošao je skoro dan, dva kasnije. Sad isto kupujem XLM i to ću staviti sada 10 dolara by XLM. Nam je kupovina prošla, idemo na treću kupovinu danas, a to će biti ICP ICP stavljamo 5 dolara by ICP. Kupili smo ICP, idemo na treću kupovinu, Phantom je isto na, na, popustu, možemo slobodno reći 19, 19 centi. Na Phantom stavljam 5 dolara buy Phantom buy. Idemo dalje na iduću kupovinu, APE, idemo tu APE, 5 dolara, to smo odradili. Nakon ape idemo na Matic, na poligon Matic stavljamo 5 dolara. Buy Matic. Nakon poligon Matica idemo na Cardano. Ja vjerujem, moje osobno mišljenje nije financijski savjet, nije kripto savjet kao i ništa na ovom kanalu. Vjerujem da je Cardano u ovim zonama, moje osobno mišljenje, zaista, zaista dobra kupovina i zato danas ovdje stavljam 30 dolara, buy ADA. Idemo dalje, Algorand, ovih posljednjih 10, buy Algo, svi orderi su prošli. Orderi su prošli, a vi mi napišite vaše 4 top kupovine za ovaj tjedan. A ako niste gledali bi video Bitcoin ili zlato, slobodno pogledajte taj video ili pogledajte neke od shorts videa koje još niste stigli pogledati